Poštovani gledatelji, srećan pozdrav. Dobro nam došli u našu emisiju Uključi se. Na početku emisije naravno da ćemo se osvrnuti na slučaj Mile Rončević koja je uspješno otišla u Filadelfiju na svoje liječenje. Zahvaljujući upravo svima vama koji ste na neki način sudjelovali u tom njezinom odlasku i želimo joj svu sreću da se živa i zdrava vrati iz Amerike nazad u Rijeku. Mi ćemo danas u našoj emisiji imati goste gdje ćemo se osvrnuti na rad udruge Rijeka 21, ali na početku, s obzirom da je ipak danas dan svjesnosti o autizmu, onda će nam Monika Injac prenijeti što se danas događalo po tom pitanju danas u Rijeci. Na svjetski dan svjesnosti o autizmu plavi baloni na riječkom korzu su odletjeli, a problemi ostali. Najveći je neriješena sustavna skrb osoba s dijagnozom autizma nakon navršene 21. godine. To naglašava i Nikolina, majka 27-godišnjeg Dominika. Mi roditelji starimo, oboljevamo, sad smo jednu mamu nažalost izgubili, a šta onda s djecom? Centar za autizam trenutno broji 32 polaznika, od kojih je 11 odraslih. Oni bi zbog svoje dobi trebali biti u sustavu socijalne skrbi, a ne obrazovanja. U pregovorima smo s Ministarstvom socijalne skrbi da se odrasle osobe koje su sada pri Centru za autizam Rijeka, a koji je osnovan kao osnovna škola, da se napravi sustav njima prilagođen. Treba sustavno riješiti i ranu intervenciju, a naglašeno je i prepoznavanje prvih simptoma kod djece. Odsutnost pažnje, pogleda u oči, nekomunikacije, nekakva igra u kojoj se oni sami igraju sa sobom, vrte nekakve predmete, ne govore. Djeci s dijagnozom autizma želi se pomoći humanitarnom akcijom Svjetlimo za autizam, udruge Svjetionik, koja će se održati ove subote u Kostreni. Cilj je prikupiti novac za nabavku uređaja koji potiče razvoj pažnje i koncentracije za osobe s poteškoćama. Značajan je pokazao već do sad velika poboljšanja u koncentraciji i pažnji, tako da evo, oni koji ga koriste do sad su primijetili velika poboljšanja. Novac se prikuplja prodajom 1000 kupona, koji će se na dan akcije zamijeniti za svijeće, koje će osvijetliti obalni put u Kostreni, u znak podrške osobama s poremećajem iz autističnog spektra. Kupone se može kupiti u udruzi Svjetionik i evo ovdje kod nas na štandu na Korzu u vremenskom periodu od 10 ujutro do 17 na večer. Kako bi se još jednom skrenula pažnja na probleme osoba s autizmom, večeras će Trzatska gradina, Lučke dizalice na Molu Longu, zgrada grada Rijeke te riječki HNK zasvjetliti plavom bojom. Evo, iako je danas svjetski dan, dakle, svjesnosti o autizmu, još jako malo se o autizmu zna i priča. Možda više znate o Down sindromu, a i vjerujem da već poznajete i aktivnosti udruge. Dakle, udruge za sindrom Down Rijeka 21. S nama su evo i predsjednica Mila Čuljak i član Alena Maroc. Sve poziv, dobro nam došli. Dobar dan i hvala vam što ste nas pozvali. Vi ste svoj dan obilježili 21. ožujka sa brojnim akcijama, aktivnostima koje upravo također ukazuju i evo, našim građanima ukazuju i na vaše probleme i vaše aktivnosti. Tako je, da, zapravo se taj međunarodni dan sindroma Down pretvorio u tjedan sindroma Down. Tako da su naši članovi aktivno sudjelovali u mnogim organiziranim akcijama i mnogim događanjima koji su se zbivali u gradu Rijeci. Na početku samog tjedna udruga Riječko srce organizirala je prekrasan koncert u Hrvatskom kulturnom domu na Sušaku. Humanitarni koncert sve za našu djecu. Tu je naša ekipa plesača i glazbenika iz udruge izvela svoju mali performans, malu predstavu Mi plešemo. Sudjelovali smo znači svi roditelji i djeca i tako se znači kroz tjedan su se zapravo nastavile dobre želje i dobre misli. Izvedena je i predstava Down by Law u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca. Moram reći da ste vi autorica, dakle, teksta, to vaš zapis, vaši doživljaji koje je Jelena Lopatić, kako čujem, jako dobro prenijela na scenu. Tako, to su znači, predstava je nastala kao zapis i zapravo ima oblik monodrame od kada se Boris rodio pa do negdje
treće godine njegovog života, obzirom da mu je život počeo sa borbama, tako je dobio i svoje ime, Seka mu je dala to ime. Nekako su zapisi krenuli kako bi ja sebi olakšala na neki način i zapisivala neke svoje misli i emocije iz tog perioda, a onda eto nekim slučajem, zahvaljujući mojim prijateljima i suradnicima i kolegama koji su apsolutno poticali da se to izvede, prenešeno je dalje i dobili smo veliku potporu Hrvatskog narodnog kazališta i koautorske inicijative Ouri Zagreba, te uprizorili i zapravo dokumentirali eto taj jedan period života. I 21. ožujka izveli 21. predstavu koja, evo, to ide dalje po Hrvatskoj. Da, znači sama predstava jest prijavljena i prošla je na Ministarstvu kulture i ušla je u program Ruksak pun kulture, te će biti izvedena i izvođena zapravo po cijeloj Hrvatskoj. Još nismo dobili gradove u kojima će ona biti izvedena za srednjoškolsku publiku. Dakle, aktivnosti s kojima ste obilježili i ukazali na ono što vas muči, to je nešto što svakako treba istaknuti, jer društvo jednostavno ne zna, evo, kao što je i razne bolesti koje muče raznu djecu, kao što imamo i djecu koja čekaju na lijekove koji im nisu još odobreni, tako i vi se vjerojatno mučite još s nekim stvarima koje, evo, želite i možete sada s nama podijeliti. Moram reći na početku, dakle, Mila Čuljak je majka inače Borisa koji sada ima 5 godina i Alen, otec Ane, koja ima 2,5 godine. Vaše priče, s obzirom su ipak oni još mali, neće biti sad da možemo govoriti što su sad već proživjeli ili što ih čeka dalje, ali evo, možda vaše nekakve prve misli koje ste imali kada ste doznali da ćete imati dijete s Down sindromom. Teško se toga sjetiti. Mila je bila tu spretnija, pa je to uspjela zabilježiti, pa je to ostalo u nekom pismenom obliku. Mi smo to proživljavali u tom burnom periodu kada je ono rođenje djeteta, općenito je nekako onako intenzivan doživljaj. U momentu kada se pojavila sumnja da je kod Ane prisutna mogućnost da se radi o takvom genetskom poremećaju, puno misli se prolazi kroz glavu jednom onako apsolutno sretnom trenutku, počne se pojavljivati brige, strahovi, iščekivanja šta to nosi, kako će nam ostatak života izgleda, šta će to znači za nas, za nju, za njezinu sestru u krajnjoj liniji, nekakve one ideje koje svi imamo, svjesno ili nesvjesno, o tome kako će nam ostatak života izgleda, zapravo su ozbiljno poljuljane i treba na neki način to izbrisati, početi pisati stvari iz početka. Tako da je to bio jedan stvarno intenzivan period. Mi smo stvarno imali ono, u obitelji dobru podršku i dobre nekakve reakcije ljudi oko nas i prijatelja koji su to stavili nekakve realne okvire da zapravo događa se svakakvih situacija. Imamo stvarno u okolini ljudi koji su imali daleko većih problema sa poteškoća sa djecom i da ovo zapravo čak, ajde, nije to ni tako strašno. I s vremenom se stvarno pokazuje da čak i nije to tako strašno. Evo, ima tu puno izazova, puno nekakvih situacije s kojima se mi moramo nositi, a nekakvi ljudi sa djecom koje nemaju poteškoća ne trebaju. Znači, nešto je teže, nešto je kompliciranije, ali donosi to i nekakve lijepe stvari ako ih uspijemo prepoznati. Pitala sam to iz čistog razloga, jer eto, dogodi se u rodilištu, možda i ranije već znaš da očekuješ dijete s Down. Kako roditelji imaju podršku? Dakle, kako im društvo daje podršku? Što im pruža? Vidjela sam na vašim stranicama postoji jedan i vodič u digitalnom obliku gdje osobe koje se zateknu u takvoj situaciji mogu malo iščitati i vidjeti možda što ih očekuje, ali vjerujem da to ipak život malo drugačije piše nego sami vodiči. Kako ste se vi onda nosili s time i sa ovim informacijama što vas očekuje? Dakle, priručnik je izdala Hrvatska zajednica za Down sindrom koji već više od 10 godina zapravo intenzivno radi na prosperitetu i
podržava obitelji i djecu. I vrlo su aktivni u tome i mi smo im jako zahvalni na tom priručniku koji su zapravo i sastavile, znači, osobe iz različitih stručnih područja. Znači i doktori, edukacijski rehabilitatori i zapravo koji su velika većina njih i roditelji djece. Tako da imaju, rekla bih, jedan ono lijepi splet svog vlastitog iskustva i kao roditeljskog, a i nekakav pristup koji su oni kroz svoj nekakav rad iskustveni, medicinski ili znanstveni ili edukatorski uspjeli ostvariti. Taj priručnik pomaže roditeljima da bi se zapravo u tom prvom trenutku što bolje susreli sa činjenicom, a i sa nekim činjenicama koji su bitne i važne, a to je da je stvarno zdravlje jedino i prvo i važno i na mjestu. A naša djeca često i zapravo nerijetko imaju jako puno zdravstvenih i somatskih problema koji mogu uzrokovati zapravo i druge probleme. I jako je bitno biti fokusiran, posvećen i pratiti svaki moment razvoja svoga djeteta, jer se iznenadno isto tako mogu dogoditi nekakve promjene koje mogu jako utjecati zapravo na daljni fiziološki ili neurorazvoj naše djece. To je što se tiče priručnika. Ono što je izuzetno bitno i važno je da smo mi isto tako u jednoj akciji našoj u suradnji sa kliničkim bolničkim centrom, zapravo sa odjelom, predali naše brošure i ostavili naših 5 brojeva telefona od majki iz udruge, da svi koji kada dođu u tom momentu kada su rodilišta, ako i to i zatekne u tom momentu, ako znači ne znaju da nose i da će roditi dijete sa sindromom Down, da znaju da postoji, da nas ima još, da smo tu i da smo tu za njih i da nam se apsolutno trebaju javiti, da ćemo im pomoći sa našim iskustvom, jer u tom prvim trenucima je izuzetno bitna i važna zapravo mentalno zdravlje žene i majke koje je u tom momentu to čak i šokantna vijest. U svakom slučaju, kaže se da treba imati očekivanja, treba imati ciljeve, ali ima i uspjeha, ono što je najvažnije. I tu ćemo sad nekako i govoriti o tim mogućnostima. Dakle, djece u svakom slučaju mogu biti i jesu u vrtićima, u redovnom programu. Sad jesu dobrodošli, moram priznati, gdje sam ih srela. Evo, kako su vaše iskustva? Mi nemamo, nismo krenuli u taj vrtić. Još je manje. Ali tu je stvarno jako puno napravljeno. I stvarno od svih tih nekakvih situacija kojima se može naći, baš vjerovatno najviše zbog ove zajednice na nacionalnoj razini za Down sindrom je približeno. Dakle, pomoći su se napravljeni u tom smislu. Da. Nekakva literatura malo postoji, recimo medicinsko osoblje, liječnici, ako nisu sami istraživali dalje, dobivaju dosta zastarile podatke o tome šta je zapravo Down sindrom, šta je, do koje razine se ta djeca mogu razvijati, odnosno ljudi. Sa time, tu je došlo do velikih pomaka u zadnjih 20 godina. Pokazalo se da zapravo ta očekivanja su dosta bitna. Znači, mislim, to je ono kao i u svemu drugom, ako ne očekuješ, neće se ni ostvariti. Ako su se, u periodu dok se s tom djecom nije puno radilo, dok su oni bili stavljeni negdje sa strane jer se nije očekivalo da mogu nešto uspjeti, oni zapravo i nisu uspjevali, niti su postizali. U momentu kada su počeli nekakvi rezultati se pokazivati, vidjelo se da mogu ostvariti nekakve stvari, se počeo više obraćati pažnju, pomagati im zapravo da prođu kroz te nekakve razvojne faze koje njima idu teže i sada su rezultati zapravo puno bolji. Tako da je dugo vremena sada, ono, u zadnjem nekakvom periodu je baš naglasak na toj inkluziji, odnosno na uključivanju u redovni sustav i školovanja i nekakve vrtiće u redovne grupe, jer se pokazalo da zapravo to najbolje koristi njihovom razvoju i poslije osamostaljivanja. Tako da je to sad veliki naglasak na tome i tu su jako dobri rezultati i mislim da je to iskustvo svih koji, evo, ja znam ono iz druge ruke, da u vrtićima to prolazi sve bolje, sve lakše. Tu je velike značaj nekakve edukacije osoblja koje zapravo to radi, jer je normalan strah od nepoznatog. Znači, čim vi dobijete dijete sa nekim posebnim potrebama, a ne znate kako pomoć tom djetetu, kako prevazići nekakve situacije kojima se možete naći, imate otpor i najrađe biste to izbjegli.
i onda neki krenu u tom smjeru da onda nađu razloge zašto oni to ipak ne bi. A kada se ljudi educira, imali smo i predavanja, su organizirana, baš je gospođa iz Zagreba, koja je predsjednica Hrvatske udruge, održala jedno jako lijepo predavanje o tome kako djeca sa Down sindromom uče i kako im treba pomoć u učenju, i bila je krcata dvorana. To je stvarno bilo prepuno od rehabilitatora, teta iz vrtića, učitelja, i to je jako lijepo jer očito prepoznaju da im takva znanja treba, i što im se više toga servira, to će biti lakše prevazići taj otpor od nepoznatih. Njih svakako treba uključiti u osposobljavanje za život, tako. Moraju naučiti se brinuti o sebi, a isto tako vidimo lijepe primjere one koji se osposobljavaju za određene poslove, pa čak i dobivaju mjesta gdje mogu raditi, no uvijek, još uvijek je problem vezano za zapošljavanje, ili? Pa 1.4. je zapravo donesen zakon, u zakon je znači stavljena ta jedna mala bitna stvar, a to je da osobe koje imaju osobnu invalidninu mogu znači raditi i ostvarivati nekakve prihode. No, međutim, ono što je trenutno, niko se ne usuđuje to napraviti i biti prvi zapravo u tome, jer naravno da roditelji imaju strah, jer je to jedina neka sigurna rekla bih stavka koja mjesečno dolazi i koja je tom djetetu omogućava da, ili znači bilo kakve aktivnosti koje se tiču, a koje su kod naše djece, ajmo reći, puno više traže, znači i aktivnosti i različitih terapija i tretmana, znači to je jedna određena vrsta sigurnosti. Rijetko ko od roditelja se još uvijek odlučuje zapravo, obzirom da su oni skrbnici, da dopuste da vide šta će se dogoditi. No, ono što je zajednica nekako jako lijepo odgovorila, za sada što mislimo da je jako jedan dobar prag i način na koji je uključila naše odrasle osobe sa sindromom Down u svakodnevni rad i svakodnevne aktivnosti, tako da imamo znači ekipu koja zapravo rade i volontiraju kao biljeteri u Hrvatskom narodnom kazalištu, koja je prva institucija u Hrvatskoj koja je uopće tako nešto i učinila. Imamo evo izvanredan primjer gdje naša draga Izabela Hujić, znači uz to što radi kao biljeterka, volontira, isto tako volontira i u Cukari kafeu. Znači gdje nama ljudi zapravo dolaze i pristupaju sa potpuno otvorenim srcem i vraćaju tu neku apsolutno važnu vjeru i u socijalnu inteligenciju zajednice i prihvaćanje. Zapravo smo mi ti koji određujemo društvo. Uvijek su problemi u glavama. Točno, hvala. Moramo spomenuti također da ste vrlo aktivni. Dakle, u programu, odnosno projektu Peti ansambl, imali smo prilike evo, i u jednoj našoj drugoj emisiji učionici vidjeti i aktivnosti. Približavate se kraju i onom trenutku kada će evo, vaši članovi, ali i ostali članovi, dakle, iz Centra za odgoj i obrazovanje sudjelovati u jednom zanimljivom izlaganju, bi rekli, predstave u kazalištu. Tako, znači, Peti ansambl je zapravo projekt grada Rijeke u partnerstvu sa Centrom za odgoj i obrazovanje, udrugom za sindrom Down, zapravo i Hrvatsko narodno kazalište Ivana Plemenitog Zajca. Projekt sada evo, ide pri kraju. Dakle, mi radimo kazalište. Dakle, u lipnju očekujemo predstavu. U lipnju očekujemo predstavu, točnije 10. lipnja, tako da to zabilježimo. Gdje ćemo mi zapravo predstaviti našu inkluzivnu izvedbenu grupu. Nas ima zapravo 29. Radimo kazališne radionice. Kolege Damir Orlić, Aleksandra Stojaković, Jelena Lopatić, Valentina Lončarić, Helvecija Tomić, Nataša Antulov i Nataša Bačić. I ja, znači, kontinuirano radimo već više od godinu dana i jedva čekamo zapravo da izađemo u javnosti, da zapravo pokažemo to što mislimo da je bitno i važno, to da je i ta kazališna estetika apsolutno inkluzivna i da nam ono pripada svima. I moram priznati da mi i dalje svi puno više nam se čini da mi učimo i da puno više dobivamo na svim ono segmentima intelektualnim i emotivnim, a nadamo se da tako i sva naša ekipa Petog ansambla isto tako osjeća.
Spomenuli smo humanitarnu akciju, dakle Riječkog srca. Prikuplja se novac za uređenje senzorne sobe. Što ta senzorna soba će značiti za sve vaše članove? Moramo reći da vaša udruga djeluje, dakle, ne samo na području Rijeke, već cijele, u biti, obuhvaćate cijelu županiju, jer ste jedina takva udruga. Probat ću se uključiti. U taj dio senzorne sobe je jedno od pomagala zapravo koji pomaže razvoju neurološkom kod djece sa Down sindromom koji je otežan. Znači zbog tog genetskog poremećaja, zbog nekih genetskih informacija koje su problematične i koje zapravo otežavaju normalan razvoj. Nekakva vanjski podražaj koji nama omogućavaju, odnosno djeci, da razviju svoje funkcioniranje neurološko, nisu dovoljni ili nisu pogodni za jedan dio djece sa sindromom Down. I senzorna soba je osmišljena na taj način da pruža razne vrste podražaja, zvučnih, taktilnih, vizualnih, koji onda omogućavaju da se ta integracija neurološka odradi i napravi kako treba i da zapravo oni bolje funkcioniraju i kognitivno i u percepciji svijeta oko sebe. I to je jedna bitna stvar na kojoj se godinama zapravo pokušava raditi, a to se radi stvarno o nekom jednom onako ozbiljnom velikom iznosu koji bi bilo jako teško realizirati da se nisu ponudili i pojavili ljudi koji su si uzeli kao ozbiljnu zadaću u životu da pomaže onima kojima pomoć treba, a možda nekakav sustav to nije, ne podržava, nego onda računaju na zajednicu koja osjeća potrebu i koja je spremna onda uskočiti pomoć. I izgleda će se stvarno kroz sve te aktivnosti koje su već ono u velikom zamahu uspjeti realizirati da se opremi jedna kvalitetna senzorna soba koja će stvarno pomoći u tome. Ovisno koliko se novca prikupi, toliko će biti, dakle, sadržaja, pa onda molimo da se svi uključe što više, da imate više tih poticajnih sredstava. Moram reći da Izvor Selice sutra otvara jednu svoju senzornu sobu, pa je možda to prilika da malo pogledate što su oni nabavili, što bi vam možda od toga bilo dobro za vašu djecu. Nisu samo i djeca kod vas. Do koliko godina evo, imate vaše članove? Dakle, članovi imamo, članovi koji imaju 28 godina. Dakle, već jedan lijepi životni vijek i životni užitak. Tako da imamo i dosta zapravo male dječice, ali imamo jako puno odraslih osoba sa sindromom Down, koji isto tako ono imaju zapravo svoje određene i drugačije, rekla bih, potrebe, tako da mi pokušavamo nekako rad, rekla bih, uravnotežiti. Sindobnim skupinama. Tako, sindobnim skupinama, jer ajmo reći da bebama, naravno, u tom nekom ranom razvoju, od prvog dana neke rane intervencije su potrebne puno više, znači, terapije i rada, tako i ova senzorna soba koja je potrebna za senzornu integraciju, dok našoj odraslijim, znači, osobama sa sindromom Down treba jedan drugi oblik aktivnosti, puno više socijalizacije, druženja. Evo, tako da sad upravo dovršavamo i našu kuhinju u udruzi, koju smo isto dobili putem prekrasne donacije jednog gospodina Stolara. I uređujemo kuhinju i dnevni boravak gdje bi zapravo napravili isto tako radionice kuhanja i druženja i gdje bi pokušali stvoriti isto neku zajednicu prijatelja i kolega koji će se dolaziti zajedno s nama družiti zapravo u nekakvom, rekla bih, ono neformalnom i opuštenom okružju. Evo, nekako pri kraju ipak da spomenemo što ste si zadali osim opremanja senzorne sobe za cilj, što bi željeli još ostvariti. Pa evo, prije svega zahvalili bi svim sugrađankama i sugrađanima što su u ovom tjednu sindroma Down sudjelovali u svim aktivnostima koje su znači i druge organizacije za nas radile. Našu želju koju smo poslali u nebo, znači to je da zapravo stvarno opremimo i da postanemo jedno referentno mjesto kao udruga za sindrom Down koja djeluje na području cijele Primorske Goranske županije i da naša djeca dobiju apsolutno sve ono što im je potrebno kako bi dalje mogli, imali priliku da mogu napredovati i biti dio zajednice. Čini se da je to nekako najbolji način zapravo da u današnje vrijeme se organiziramo sami,
skupimo, odredimo šta nam treba, u svoje glave stavimo na kup i nekako osmislimo uz stvarno veliku pomoć onda i stručnih ljudi, od stručnjaka za razvoj do zaista stolara, vodoinstalatera koji nam pomažu, do poduzeća koje odluče sudjelovati i financirati, do pojedinaca koji pomažu i na taj način onda stvarno ljudima, onima koji treba dodatna pomoć kroz udruge izgleda najbolji način da si pomažemo i da se podržavamo prema onome što je glavni cilj zapravo roditelja i svih nas i da tu djecu zapravo samostalimo na neki način, da ih učinimo vrijednima i zadovoljnima, ispunjenima, da mogu živjeti jedan život koji će njih ispunjavati. Mislim da je bio i u ovom prilogu o autizmu zapravo da o toj njihovoj budućnosti zapravo manje brinemo i ja moram reći stvarno sa tom razinom podrške koju stalno dobivamo, nije to samo u ovom tjednu, tokom ove godine se stvarno prekrasnih stvari dogodilo i dobrim dijelom i zaslugom aktivnih ljudi u udruzi. Dobro se osjećamo kao roditelji, čini nam se da nekad čini da je to društvo svakako, ali puno postoji empatije, puno postoji suosjećanja, želje da se pomogne i ako vjerujemo da će ta djeca onda otiću jedno dobro društvo uz puno podrške. Da. Evo i čekamo još i dio sredstava zapravo kojim bi trebali opremiti i glazbenu sobu. Tako da definitivno nama slijedi ono mi plešemo. Nastavljate, dakle, nakon jedne akcije u drugu i tako i treba cijelo vrijeme gurati naprijed uz jednu dobru podršku kako vas roditelje, tako i obitelji i šire, dakle, zajednice. Hvala vam lijepo, želim puno uspjeha u daljem radu. Mi ćemo vas i dalje pratiti s obzirom da evo i kanali sudjeluje, dakle, u ovoj akciji. Hvala vam. A mi ćemo sada s jednim prilogom evo vidjeti što radi Društvo tjelesnih invalida grada Rijeke. Oni naime slave 42 godine uspješnog rada. Okupljaju osobe s invaliditetom lokomotornog sustava, a broj je preko 600 članova iz cijele županije. Pomaže im u ostvarivanju, dakle, prava u područjima liječenja, rehabilitacije, zapošljavanja, socijalne skrbi te sporta i rekreacije. Prilog Jelene Tomac. Osobe s invaliditetom u svakodnevnom se životu i dalje susreću s raznim barijerama. Ulazak i izlazak iz prostorija, kretanjem gradom, odlazak na toalet, samo su neke od radnji koje je ponekad teško ili nemoguće izvesti. Stvari se ipak polako mijenjaju, no barijera je još uvijek mnogo. Što se tiče barijera, grad Rijeka radi na tome. Međutim, ja sad vidim recimo i kao vozač i kao pješak da su puno veći problemi za krčenost automobilima. Nijedan pločnik više nije slobodan. Znači, bez obzira da li na pločniku postoji rampa ili ne postoji rampa, problem je jer nije jednostavno treba po nogostupu hodati. U kretanju gradom, kao i u mnogim drugim situacijama, pomažu osobni asistenti. Društvo je zaposlilo njih 10. Tako je i 10 korisnika dobilo priliku za puno lakše obavljanje svakodnevnih obaveza. Znači mi sve. Imam asistenticu, ja 8 sati, zato što ja ne mogu ni rukama. Ona mi sve pomaže. Dođu ujutro 4 sata, 4 sata popodne. Pomaže mi u pranju, u higijeni, u hranjenju, oblačenju, izlasima van. Znači puno. Ja sam pred 2 godine izgubila i supruga i asistentica mi je jedini izlaz, pomoć svakodnevna kad moram nešto ići obaviti. 4 sata je sa mnom, odlazi doktoru, kad moramo nešto obaviti, u kupnju i na kavu idemo, kućanske poslove, što ja ne mogu. No potrebe za osobnim asistentima mnogo su veće, a problem je i što se asistenti zapošljavaju samo putem projekata. Trebao bi zaživjeti zakon o osobnom asistenciji, zakon o inkluzivnom dodatku, da bi taj raspored bio nekako ravnomjerniji, jer u svakom slučaju ovo sve što ide kroz projekte, to je samo dio zadovoljenih potreba. Osim osiguravanja asistenata, društvo pomaže članovima u ostvarivanju prava u području prevencije, liječenja, rehabilitacije, zapošljavanja i socijalne skrbi. Organiziraju se i izleti, sportska druženja i radionice, što je vrlo bitno za društveni život osoba s invaliditetom. Sanjamo da temeljne udruge osoba s invaliditetom dobiju nekakvu potporu u smislu osiguranog hladnog pogona. U radu društva pomažu i brojni volonteri, njih gotovo 30. Društvo inače okuplja preko 600 članova, osobe s invaliditetom lokomotornog sustava, većinom iz Rijeke, ali i cijele županije.
Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja naše današnje emisije. Budite i za mjesec dana uz nas u emisiji Uključi sve. Srdačan pozdrav.